Jama. Ivan Goran Kovačić, čita Lidija Cesnik. Krv je moje svjetlo i moja tama. Blaženu noć su meni iskopali sa sretnim vidom iz očinjih jama. Od kaplja dana bijesni oganj pali, krvavu zjenu u mozgu Koranu. Moje su oči zgasle na mome dlanu. Sigurno još su treperile ptice, u njima nebo blago se okrenu. I čutio sam, krvavo mi lice, utonulo je s modrinom u zjenu. Na dlanu oči zrakama se smiju i moje suze ne mogu da liju. Samo kroz prste kapale su kapi, tople i guste, koje krvnik nađe. Još gorčom mukom duplja koje zjapi, da bodež u vrat zabode mi slađe. A mene dragost ove krvi uze i čutio sam kaplje kao suze. Posljednje svjetlo prije strašne noći bio je bljesak munjevita noža i vrisak bijel još i sad u sljepoći i bijela krvnikova koža. Jer do pojasa svi su bili goli i tako nagi oči su nam boli. O bolno svjetlo nikad tako jako i oštro nikad nisi sinulo u zori, u strijeli, ognju i ko da sam plako vatrene suze s kojih duplje gori. A kroz taj pako bljeskovi su pekli, vriskovi drugih mučenika sjekli. Ne znam koliko žar je bijesni trajao, kad grozne kvrge s duplja rasti stanu. Ko kugle tvrde i jedva sam stajao. Tad spoznah skliske oči na svom dlanu i rekoh, slijep sam, mila moja mati, kako ću tebe sada oplakati. A silno svjetlo ko stotine zvona, sa zvonika bijelih u pameti, ludo i sjevne svjetlost sa Siona, divna svjetlost, svjetlost koja svijeti. Svijetla ptico, svjetlo drvo, rijeko, mjeseče, svjetlo ko majčino mlijeko. Al ovu strašnu bol već nisam čekao. Krvnik mi reče, zgnječi svoje oči. Obezumljen sam, skoro predanj klekao, kad grč mi šaku gustom sluzi smoči. I više nisam ništa čuo, znao, u bezdan kao u raku sam pao. Mokraćom hladnom svijestili me, ćuške dijelili, vatrom podigli me silom i svima redom probadali uške, krvnici tupim i debelim šilom. Smijte se, ubod zapovjedi prati, obod se svima pred krst ćemo dati. I grozan smijeh, cerekanje, grohot, zamnije ko da grohoću mrtvaci i same klače smete ludi hohot, pa svaki bičem na žrtve se baci. A mi smo dalje u smijanju dugu plakali, praznih duplja mrtvu tugu. Kad smo naglo ko mrtvi umukli, od straha valjda što smo ipak živi, u red za uške otekle nas vukli i nijemi bol na stranu sve nas privi. U muku čuli iz šume smo pticu, provlačili su kroz uške nam žicu. I svaki tako, kada bi se mako, od bola strašna, muklo bi zarežo. Šutite, rikne krvnik, nije lako, ali potrebno je da tko ne bi bježao.
i nitko od nas glavom da potrese i drugom slijepcu ljuti bol nanese. Krvožednike smiri žičan lokot i umorni su u hlad bliski sjeli i začuo se vode mrzli klokot u žarku grlu i glasno su jeli. Ko poslije teška posla zatim stali jedan sa drugim da se grubo šali. Zaboravili kao da su na nas, zjevali, vjetre puštali su glasne. Jednu malu vidio sam danas, dobaci netko uz primjedbe masne. I opet klokot hladna vina ili vode trgne slijepce, žicame probode. U mome redu počela da ludi neka žena, vikala je: gori, ljudi gori, kuća gori, ljudi, a žica ljuto počela da pori nabreknute grozne naše uši. Na tla se žena ugašena sruši. Dupljaši, čore, lubanje mrtvačke, sove, u duplja daćemo vam žere, da progledate, vi čorave mačke. Zareži pijan koljač kao zvijere i slijepcu nožem odcijepi lice od uha što se zaljulja vrh žice. Urlik i teški topot slijepe žrtve, što bježeć kroz mrak uvis noge diže i brz trk za njom sred tišine mrtve i tupi pad kad lovca nožje stiže. O, taj je spasen, rekoh svojoj tami, ne opazivši da nas vode kjami. Srce je muklo, šupljom grudi tuklo, ta druga srca preko žice začuh. Lupanje ludo naprijed nas je vuklo, što srca skaču kad u mraku plaču. I od te lupe progledah kroz rupe, u jasnom sjaju misli mi se skupe. I vidjeh opet, ko još ovog jutra, duboku jamu, juče iskopanu. Napregnuh sluh da čujem, kad unutra u stupi udar prve žrtve panu. Oštrom svijesti odlučih da brojim, ja 50. što u redu stojim. I čekao sam, skupljao sam točne podatke, ko je već nestao straga, ko sprijeda, zbrajao, odbijao, dok počne udaranje, padovi. Sva snaga mozga u jasnoj svijesti se napregnu, da promjene mi pažnje ne izbjegnu. Negdje je cvrčak pjevo, oblak pokri, začas u letu, sjenom cijelo polje. Čuo sam kako jedan krvnik mokri, a drugi stao široko da kolje. Sve mi to zasja u sluhu ko u vidu, sa bljeskom sunca na nožnome bridu. Kad prva žrtva počela da krklja, čuh meki udar, mesnata vreća padaše dugo. Znao sam, u grkljan dolazi prvi ubod, među pleća drugi, a ruka naglo žrtvu gurne u jamu, gdje će s drugima da trune. Netko se mrtvo ispred mene složi ili za mene, riknuvši od straha, a ja udarce silnom svijesti množih, odbijajući pale istog maha, mada sam svakog što kriknu zagrca, čutio kao ugriz u dno srca. Čovjek iz jame djeco je ko dijete, tek priklan, cikto jezivom u glasak. Strepih
da račun moj se ne pomete, tad buknu u dnu bezdana bombe prasak. Tlo se zaljulja, klonuće me svlada, nestala u spas posljednja mi nada. Al silna svijest pažnjom me opsjednu, u sluh se živci, krv, meso i koža napregli. Zbrojih 31 žrtvu, 62 boda noža. Slušao sam udar kojom snagom pada i meni opet vratila se nada. Na jauk iz bezdana sada nova prasne, bomba uz tutanj i mrtva tjelesa padahu sad uz pljuske manje glasne, kao u vodu povrh kaše mesa. U to ću utjeh da po krvi kližem, protrnuh, evo i ja k jami stižem. O, vidio sve bolje, ko da su natrag stavljene mi oči, i bijelu kožu, i nož koji kolje, i žrtve, kao jagnjad što se koči, časkom pred klanje, al u redu bliže. Korak po korak mirno k nožu stiže. Bez prekidanja red se dalje mico, ko da na čelu netko nešto dijeli, niti je tko viko, trzo se narico. Na žezi strašnoj tiho su nas želi, ko mrtvo klasje koje jedva šušti. To se čula krv što iz grla pljušti. Korak po korak pošli smo, stali opet, krkljanje, udar, pad i opet korak. Začuhu zvuk jače, ukočene ko propet stadoh, na usni tuđe krvi gorak okus očutjeh. Sad sam bio treći, što jamu čeka u redu stojeći. Strašna mi tama od sljepoće gora, sav pomuti i na čula leže, i za njom svjetlost ko stotine zora. Iskro, strijelo, plamene snježe, silno svjetlo bez ijedne sjene, ko oštar ubod igle usred zjene. Drug se predamnom natrag k meni nago, kao od grča, onda je zastenjo, naprijed posrne, uzdahnu blago. I tihi uzdah skrkljanje mu jenjo. Surva se, pljusnu kao riba. Zine predamnom prostor bezdane praznine. Sve pamtim, naprijed zaljuljah se natrag, bez raznovjesja, kao da sam stao. Jezive neke provalije na prag, a iza mene drugi ponor zjao. Bijela strijela u prsi mi sinu, crna mešinu spleći u dubinu. U bezdanu uma jeza me okrijepi, osjeti hladno truplo gdje me tišti, hladnost smrti da mi tijelo lijepi. Strah sviješću sinu, neka žena vrišti, u jami sam, tom ždrijelu našeg mesa, ko mrtve ribe studena tjelesa. Ležim na lešu kupu hladetine, mlohave, sluzne, što u krvi kisne, i spas sa jezom iz leda me vine. Svijest munjom blisne kada žena vrisne. Okrenuh se u groznici tad k vrisku, pružih ruku, napipah ranu sklisku. I prvi puta sva životna snaga nad leševima stala da se skuplja, na vrisak skrenuh ruku i uduplja, lubanje zabodoh prste. Tijela naga, ko da su sva završila u jami, sav pako jeknu jezivo u tami. Bomba će pasti, užasnuh se prvo, u grču strašnu zgrabih rukom niže,
zakoljak nađoh grozan. Leš se rvo sa mnom i name počeo da kliže. Krkljom ugrkljan u krvavoj rani, korake začuh i glasove vani. O Bože moj, zagrlila me žena, sad zagrljajem druge svoje smrti, kako joj koža lica nagrbljena. Starice, bako, i uzeh joj trti, koščate ruke i žarko ih ljubiti. Činilo mi se, mrtvu majku ubih. Čuo sam kako umirući stenje i poželio ludo da oživi. Sve leševe tad molih oproštenje. Oćutjeh tvrdu usnu gdje se krivi. Obeznanih se. Kad sam opet skido mrak nesvijesti, još sam gorko rido. Ušutjeh, sam sam među truplima lednim, a studen smrti na leđa mi sjela, na udove, u ledu mrtvih žednim, vatrama nepca, jezika i ždrijela. Led smrti šuti, u njem pako gori, a nigdje vriska da samoća ori. Taj grozni teret što na meni leži, ni smrtnim ledom neće da prišuti. Hladnoću grla, a biva sve teži. Odjednom skoro viknuh, voda pljušti. Čujem gdje svrha po truplima teče. Ah, studen mlaz, al peče, peče, peče. Po goloj koži, po leđnome jarku, niz trbuh, prsa, slabine i bute, potočić studen pali vatru žarku. Dube u mesu, kanaliće ljute. I kad na usnu mlazić žarki kapno, opaljen jezik kusnu živo vapno. Puna je jama, na lešine liju vapno da živim strvine ne smrde. O, hvala im, nas mrtve sada griju plamenom svoje samilosti. Tvrde, leševe ćutim, trzaju se goli, ko mrtve ribe kad ih kuhar soli. Taj zadnji trzaj umirućeg živca, taj čudni drhtaj na kojem sam plivo, učini da sam blagosiljio krivca. O gle, još truplo kraj mene je živo, to starica me hladnom rukom gladi, jer zna da moji ne prestaše jadi. Kada se mrtvi val života stišo, korake začuh ko daleku jeku. Netko je jamu par puta obišo. I nasta mir ko mir u mrtvu vijeku. Pomakoh nogu, stegnuh lakta oba, ko grobar kad se izvlači iz groba. Zaprepastih se, leševi se miču, kližu nadame, polako se ruše. Smiju se, plaču, hropoću i viču, pružaju ruke i bijesno me guše. Osjećah nokte, stražnjice, bokove, trbuhe, usta, što me živa love. Prestravljen stadoše i oni, sad je težina manja, mrtva noga pala mi preko ramena, ne goni nitko me više, od penjanja moga ruše se mrtvi, rekoh sebi, to se o vratu tvome splele ženske kose. Prostrujo hladan zrak na moja usta, kroz sloj leševa izlazu sam blizu. I srknuh utopljenički, krv gusta, kroz nosnice u grlo oštro briznu. Smijao sam se, al da me netko tako nakreveljena vidje, taj bi plako. Il bi od straha sledio se, nijem pred tom rugobom, jer što da se tješim? Oca će ljudi misliti da se smijem kad plačem i da plačem kad se smiješim.
Ta prazna duplja, gnijezda grozne tame, sjećat će svijet na crno ždrijelo jame. I sama sebe osjećao sam krivim, što ostavljam u bezdanu te mrtvace, jer zrak je ovaj živ, a ja ne živim. I čekah da me opet natrag bace, al rana živim bolom, živ si reče. Sabrah se, vlaga, s njom se spušta veče. O nikad nisam očekivao tamu s tolikom čežnjom. Pazi, rosa kliže, niz trupla dolje do mene u jamu. Užaren jezik počeo da liže, kaplje sa ruku, nogu, mrtvih tijela, što su se name ko žlijeb nadnijela. Pomamno sam i divlje se penjo, gazio prsa i trbuhe grubo, i kad bi mrtav zrak iz trupla stenjo, nisam već trno, vuko sam iz kubo, dugačke kose, uspinjo se mesom, podjaren žeđom kao ludim bijesom. Nisam osjećao bola, straha, stida, obarah leš za lešom, grabih, plazih, po njima ko po zemlji što se kida. A možda svoju mrtvu sestru gazih, susjeda vukoh, lomih nježnu dragu, žeđ mi je dala bezumlje i snagu. Kad sam se divlje iz jame izvuko, zaboravih svijest, oprez, da li je mrko. Tlom krvavim sam puzo, tijelo vuko, do trave, zvjerski, živinski je srko, uranjao u nju, jeo je i guto, i ko po rijeci livadom sam pluto. Dozvah se, usta punih trave, ležim, gorim, ledenim, u teškoj sam mori. Spasen, o kamo sada bježim? Zadrhtah, pjesma krvnikova ori, daleko, našim mukama se ruga, i mržnja planu, ostavi me tuga. Odjednom k meni miris paljevine, vjetar donese s garišta mog sela, miris iz kog se sve sjećanje vine. Sve svadbe, berbe, kola i sjela, svi pogrebi, naricaljke, opijela, sve što je život sio i smrt žela. Gdje je mala sreća, bljesak stakla, lastavičje gnijezdo, iz vrtića dah, gdje je kucaj zipke što se makla i na traku sunca zlatni kućni prah. Gdje je vretena zuj, miris hljeba, što s domaćim šturkom slavi život blag, gdje su okna s komadičkom neba, tiha škripa vrata, sveti kućni prag. Gdje je zvonce goveda iz štale, što ko s daljine zvuk mu kroz star pod u san kapne, dok zvijezde pale stoljeća mira na celanami rod. Nigdje plača, smijeha, kletve, pjesme, mjesec putujući na garišta sja, ugasnuo s dola dalek jecaj česme, crni se na putu lešina od psa. Zar ima mjesto bolesti i muka, gdje trpi, pati, strada čovjek živ? Zar ima mjesto gdje udara ruka i živiš s onim koji ti je kriv? Zar ima mjesto gdje još vrište djeca, gdje ima otac kćerku, majku sin? Zar ima mjesto gdje ti sestra jeca i brat joj stavlja mrtvoj na grudi krin? Zar ima mjesto gdje prozorsko cvijeće rubi još radost
i traži još bol. Zar ima većeg bogatstva i sreće nego što su škrinja i klupa i stol? Iz šume s rikom gora prasak muko zatutnji, za njim tanad raspršeno ciknu ko djeca njegova. Pijuko nadamnom zvuk visoko izgubljeno. Bitka se bije, osvetnik se javlja. Osvijetli me radost, snažna poput zdravlja. Planu u srcu sva ognjišta rodna, osvetom buknu krvi prolivene, svaka mi žila i ko usred podna, sunca slobode, razbi sve mi sjene. Držeći se smjera garišnoga dima, jurnuh, poletjeh k vašim pucnjevima. Tu ste me našli ležati na strani, braćo rođena, neznani junaci. Pjevali ste i ko kad se dani, široka svjetlost kao Božji znaci. Okupala me, rekoh, zar su snovi? Tko je to pjevo? Tko mi rane povi? Očutjeh na čelu meku ruku žene, sladak glas začuh, partizani druže, počivaj, muke su ti osvećene. Ruke se moje prema glasu pruže, bez riječi, i dosegnuh nježno lice, kosu i pušku, bombu bidarice. Zajeco sam i još i sad plačem, jedino grlom, jer očiju nemam, jedino srcem, jer su suze mačem krvničkim tekle zadnji puta. Nemam zjenice da vas vidim i nemam moći, a htio bih tugo s vama u boj poći. Tko ste? Odakle? Ne znam, ali se grijem. Na vašem svjetlu pjevajte, jer čutim da sad tek živim, makar možda mrijem. Svetu slobodu i osvetu slutim. Vaša mi pjesma vraća svjetlo oka, ko narod silna, ko sunce visoka.